znači generacija 70-ih, ona pod nazivom Zlatna generacija, ona je osvojila sve što se mogla osvojiti u Jugoslaviji. Znači, Tomislav Ivić. Tomislav Ivić sa generacijom koju moš na pamet. Evo ja kao dijete, Mešković, Đoni Rožić, Peruzak, Hoser Buljan, Žugul Mužinić, Oblak, Jerković, Šuljak. A da ne govori još na klupi, kako je to momčad bilo sjajno. A ja znam vaš. Da. Simović i Pudar, Miljuš Cukrov, Gudelj, Primorac, Rožić ili tako kasnije igrao Vulić, Zoran Vujović, Slišković, Zlatko Vujović, Asanović i Pešić. Svaka čast. Moram da ne. Bravo.